takvih mjera mnogi od nas nisu ni u Vukovaru, ni u Škabrnji, ali to ne znači da je plamen ovog svijeće išta manji prema onima koji su to uistinu zaslužili. Dodatni element ove godine je zato ovi bijeli križevi ovdje u obliku, tlocrtno gledano u obliku vodotornja, koji su izradila naša djeca iz obrtno-tehničke škole i na taj način ukazali da i oni u riječima, ali i u svom radu osjećaju za one koji su kroz Vukovar, ali i mnoga druga stratišta diljem Hrvatske i Škabrnju doprinijeli stvaranju Hrvatske države. Ja ću apelirati na kraj svim našim sugrađanima sa područja cijele Splitsko-dalmatinske županije i tvoje svjetlo, prijatelju, na tvom balkonu, tvom prozoru, u tvom kotaru, u tvom dvorištu ima jednak značaj kao i ono koje će danas ili sutra paliti na stotine njih, bilo u Škabrnji, bilo u Vukovaru. Ali si zato sačuvao možda mnoge živote zbog toga. Hvala lijepo. I u mom gradu Vukovar svijetli. Zahvaljujem prije svega danas djeci tehničko-obrtne škole koja su nas uistinu razgalila sa ovom instalacijom, koja je u najbolji način zapravo pokazala šta je sjećanje. A to je da mladi koji su rođeni puno godina nakon žrtve Vukovara i Škabrnje se te žrtve prisjećaju na najljepši mogući način. Pozivam sve sugrađanke i sugrađane da, kao što smo već i pozivali, upale svjetlo u svome prozoru, na svome balkonu, ispred svoje kuće, neka ne izlaze i nek se pozabave na nekoliko minuta svojim najmlađim ukućanima i objasne što je žrtva Vukovara i što je žrtva Škabrnje. Nek se prisjete dana pobjede koji je bio u kolovozu i dana žrtve. Kolika je razlika između ta dva dana koji su zapravo jedinstveni. Današnja sloboda koju imamo, imamo zahvaljujući ljudima koji su krvarili, dali svoj život za slobodu. Ovo su trenuci molitve i zahvale. Molitve za njihove duše i zahvale za sve što su učinili. Pa neka tako i bude. Hvala lijepo. Hvala lijepo. Je li neko vidio da ne može došao do konica? Ne, nisam vidio. Njena ideja. Ne. Vaše ime. Evo.